Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ostanite s nama. Online prijevare sve privlačnije. Napadači se koriste vrlo profinjenim iznova novim načinima i trikovima, lažnim obećanjima kako bi od vas izvukli novac ili vrijedne financijske informacije. Policijska upozorenja ne pomažu. U protekle tri godine županjska gradska vlast naselju Šećerana udahnula je ponovno život i tamošnjim stanovnicima poručila da nisu zaboravljeni. U tijeku veliki projekti. Vinkovci su nekada bili pojam noćnog života, danas je slika subotnjih provoda potpuno drugačija. Mladi uživaju u trenucima ljeta na svoj način stvarajući svoje nezaboravne uspomene. A jedna Vinkovčanka odlučila je stvoriti nove uspomene ili bolje reći, podsjetiti na nekadašnje groznice subotnje večeri. Svako putovanje nosi sa sobom bezbroj uspomena, ali jedan od najljepših i najtrajnijih suvenira koji smo donedavno slali s putovanja bio je komad kartona s fotografijom nekog mjesta, razglednica. Danas u doba pametnih telefona i instant komunikacije, razglednice polako postaju stvar prošlosti. Jučerašnje dnevniku govorili smo o stanju na prometnicama Vukovarsko-srijemske županije s obzirom da unatoč preventivnim akcijama i stalnim upozorenjima policije svjedočimo čestim prometnim nesrećama, nerijetko i sa smrtnim ishodom. Podaci su poražavajući. No ništa bolje nije niti kada govorimo o kaznenim prijavama vezanim uz prijevare. Internet je postao vrlo privlačan za kibernetičke kriminalce. Napadači se koriste vrlo profinjenim trikovima i obećanjima kako bi od vas izvukli novac ili vrijedne financijske informacije. Taktike koje koriste postaju sve inovativnije i teže za otkriti. Online prevaranti današnjice učinit će sve što je potrebno da dobiju što žele. Vaš novac ili bankovne podatke. Posljednji izvještaj iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske vezan za prijevare nosi podnaslov zbog kupnje članske iskaznice sa kojom bi mogla posjetiti koncerte poznatog pjevača oštećena za iznos od preko 1000 eura. Policijski službenici policijske postaje Vukovar zaprimili su jučer kaznenu prijavu za prijevaru koju je podnijela 71-godišnjakinja iz Vukovara. Ona je putem društvene mreže stupila u kontakt s nepoznatim počiniteljem koji je predstavljajući se lažnim profilom pod imenom poznatog pjevača tražio da mu uplati iznos od par stotina eura kako bi joj poslao člansku iskaznicu s kojom bi posjetila njegove koncerte na što je oštećena pristala i krajem travnja 2024. godine uplatila dogovoreni iznos na banku. Račun. Potom ju je putem društvene mreže s lažnog profila kontaktirala dostavna služba o paketu adresiranom na njenu adresu tražeći da im potvrdi da je ona primatelj navedenog paketa te da mora uplatiti novčani iznos od par stotina eura što je učinila. Ponovno je zaprimila poruku s lažnog profila dostavne službe od nepoznatog počinitelja koji se predstavljao kao menadžer dostavne službe u kojoj je naveo da za paket koji treba preuzeti mora uplatiti iznos od 2500 eura zbog troškova carine i veće težine paketa, na što je 71-godišnjakinja rekla da nema toliki iznos, te da može uplatiti manji iznos na što je nepoznati počinitelj pristao i obećao da će paket stići na kućnu adresu te joj dostavio podatke bankovnog računa na koji je 71-godišnjakinja uplatila dogovoreni iznos, no paket nije stigao, čime je oštećena za iznos preko 1000 eura. Nadalje, iz policijske uprave izvijestili su kako su proteklog vikenda zaprimili tri kaznene prijave za prijevaru. Prijavu je podnijela 31-godišnjakinja iz Vinkovaca, koja je putem elektroničke pošte i telefonom kontaktirala ženska osoba koja se predstavila kao liječnica te zatražila da je posudi novac, navodeći kako je novac potreban za građevinske radove. No, 31-godišnjakinja je posumnjala u navedene činjenice i odbila dati novac. U drugom slučaju, pak, nepoznati počinitelj je, predstavljajući se kao vlasnik mjenjačnice kriptovaluta, telefonom kontaktirao 58-godišnjaka iz Vinkovaca te ga obavijestio o ostvarenoj dobiti trgovinom kriptovalutama preko 10 000.
Za isplatu dobiti na nagovor počinitelja, 58-godišnjak je na svoj mobilni uređaj instalirao aplikaciju kojom je omogućio počinitelju da bez njegova pristanka s njegovog bankovnog računa isplati nekoliko tisuća eura. Nadalje, nakon što je 5. kolovoza dobila tekstualnu poruku osobe koja se predstavila kao njena kćer i zatražila novac, 59-godišnjakinja iz Starih Mikanovaca je kupila više bonova u vrijednosti 1000 eura, te serijske brojeve poslala na broj s kojim je komunicirala, da bi naknadno u razgovoru sa kćeri shvatila kako je prevarena. Policijski službenici provode kriminalistička istraživanja u cilju otkrivanja počinitelja protiv kojih će nadležnosti državnom odvjetništvu podnijeti kaznene prijave za kazneno djelo prijevara. Valja istaknuti i ponoviti kako je najučinkovitija obrana od ovakve vrste prijevara edukacija potencijalnih žrtava, a to može biti svatko od nas na internetu. Podizanje svijesti u društvu kako identificirati takve prijevarne tehnike učinit će korisnike i njihove financije sigurnijima. Dodajemo ovome da niti u posljednjih 24 sata nije izostalo niti prometnih nesreća na vukovarsko-srijemskim prometnicama, njih ukupno 5. U dvije prometne nesreće nastupila je materijalna šteta u Iloku i Otoku, dok su u tri prometne nesreće 3 osobe lakše ozlijeđene u Vinkovcima i Vukovaru. U Vinkovcima je jučer ujutro u ulici Hrvatskih žrtava došlo do naleta osobnog automobila kojim je upravljao 67-godišnjak na 73-godišnjeg pješaka koji je bio na obilježenom pješačkom prijelazu. Pješak je lakše tjelesno ozlijeđen, a vozač je prekršajno prijavljen. U protekle 3 godine županjska gradska vlast naselju Šećerana udahnula je ponovno život i tamošnjim stanovnicima poručila time da nisu zaboravljeni. Podsjetimo, omogućen im je otkup zemljišta na kojem su stambene zgrade i vrtovi po 1 kunu. Trenutačno je u tijeku realizacija velikog projekta vezanog uz rekonstrukciju vodovodne mreže. Uređuju se prostorije nogometnog kluba Radnički. Radi se, rekli bi, Šećeranci punom parom i vjeruje da će ovo naselje ponovno biti mjestom okupljanja mladosti. Bilo da je riječ o sportu, folkloru ili pak nadaleko poznatim plesnjacima o kojima se i danas priča. U ovom restoranu, nadaleko poznatom po čuvenim plesnjacima i maturalnim zabavama ili pak u prostorijama kulturno-umjetničkog društva i kina, odvijao se život ne samo naselja Šećerane, već Županje i okolice. Danas pak ova stara oronula ljepotica čeka novo ruho, kojeg ovih dana dobiva zgrada do, ustvrdit ćemo, rasadnik nogometne mladosti NK Radnički. Ja bih prvo počeo da je vjerojatno svakom Šećerancu drago kad skrenju naselje, kad vidi da se kopa, da se radi, da su bageri tu i onda uđeš, dođeš pred tvornicu, skreneš desno i vidiš da se ove naše dvije zgrade, znači Kristal i zgrada gdje je Radnički, ipak nije srušila, odnosno nije bila porušena kako je prvo bilo najavljeno. Jer rušiti ih, to je značilo i brisati život jednog naselja. Evo, kao što vidite, radi se punom parom. Uloženo su veliki novci od strane grada i evo, imat ćemo novu kuglanu, imat ćemo nove prostorije kluba, imat ćemo krov nad glavom. Koristimo vlastita sredstva, smatramo da je ovo potrebno Šećerani, da će Šećerana malo oživniti, jer nakon duga niza godina neulaganja mi smo do sada već dosta uložili i već se to osjeti po ljudima i po reakcijama građana. A one su naravno pozitivne, jer se, reći će ovdašnji stanovnici, napokon stalno nešto radi i gradi. Napravljeno je dječje igralište, napravljeno, evo sad se radi to sve što se radi, prije pola godine su nam napravili poligon za treniranje, tamo desno. Evo, radi se sve što je u njihovoj moći, u našoj moći je da mi, kad nam nešto treba da pitamo, za sad je to funkcioniralo savršeno, nadam se da ćemo i dalje funkcionirati. Za sebe će reći da su jedna velika obitelj koja ne slavi samo pobjede, već sve što se zove život. Kad na 160 igrača dodate po 2 roditelja, po 2 dide i baka,
tetak, tetka, tu se skupi brojka skoro 500 ljudi. I evo, meni je žao što se nismo našli u nekim večernjim satima, pa da vidite šta se ovdje navečer, kako bude navečer kad malo temperature splasnu, znači to bude puno djece, ljudi i evo, to je ono da se naježiš kad dođeš navečer na šećeranu. Svi su uvjereni da će u budućnosti svi putevi voditi na šećeranu, jer se unutar zgrade nogometnog kluba uređuje i nekadašnja kuglana. Ovo će biti jedna najmodernija na ovom području, definitivno. Ovdje će biti dvije staze za kuglanje, najmoderniji strojevi. Mi smo ovdje proveli plin i nova struja, nova rasvjeta. Iza nas bi trebao biti novo sređeni moderni ugostiteljski objekt, odnosno kafić. Novi je sanitarni, posve novi sanitarni je čvor, tako da će biti to jedno prelijepo mjesto za uživanje. Kad smo preuzeli klub i preuzeli smo kuglanu 2015. godine, malo unijeli neke novitete, pa su dosta mladih je počelo kuglat, međutim kuglana ta stara je bila stvarno u lošem stanju i svakih dan, dva je su se dešavali neki kvarovi, tako da to nije funkcioniralo. I evo, uz te stare kuglače, ja bi tako rekao, šećeranske i županjske, vjerujem da ćemo i mlade privući ponovo, jer to je stvarno zanimljiv sport koji je popularan svjetski sport, a mislim da ćemo mi u županjci opet moći uživati u njemu. Ovdje je nekada djelovao i kuglački klub koji je bio visoko rangiran. Ako se ne varam, negdje 63. četvrte godine je osnovan. Kad je ugašen, to vam točno ne znam reći, ali da li bilo čak poslije rata da se još nešto malo igralo. Sad su malo drugačija pravila. Mi u biti, ovo je rekreativna kuglana, pošto je sa dvije staze, četiri staze je bi trebala biti za da se može igrati liga, odnosno da može postojati klub, ali vjerujem da ćemo u skorije vrijeme moći osnovati neki rekreativni klub koji će se natjecati u nekim kupovima ili nekim prijateljskim ogledima. Ono što je u cijeloj ovoj priči najvažnije je da se ponovno sve zakotrljalo sa šećeranskim predznakom i da se na poznatim starim temeljima kao Feniks iz pepela ponovno podiže ta lijepa šećeranska priča koja je upisana zlatnim slovima u povijest grada Županje i prenosi se i priča ne samo u lijepoj našoj, već i u dalekoj Australiji, jer jednom šećeranac, šećeranac zauvijek. Razloga za tu tvrdnju je mnogo. Ljeto je u gradu, a oni koji se ne brčkaju u moru, zabavu pronalaze na kontinentu. Bilo da se radi o obiteljskim izletima, kulturnim manifestacijama ili jednostavnim druženjima uz piće, Vinkovčani znaju kako uživati u svakom trenutku stvarajući nezaboravne uspomene. A upravo njih je odlučila sama stvoriti i jedna Vinkovčanka koja priprema iznenađenje za građane Vinkovaca, pravi pravcati disco party po uzoru na nekadašnje groznice subotnje večeri na koje su svi pozvani. Iako ljeto mnogi isključivo vežu uz aktivnosti na obali, neki će ga možda provesti na kopnu, što i ne čudi s obzirom na to da cijene smještaja i hrane itekako divljaju, a drugima pak naprosto poslovne obveze ne dopuštaju put Jadranske obale. Kako bilo ako u sve to imamo i mališane koje tijekom gradskih vrućina treba nekako zabaviti, svaka zanimljiva aktivnost više nego dobrodošla kako bi si olakšali boravak na vrućem vinkovačkom asfaltu. Malo smo kući, igramo igrice, idemo van. Malo uz fontanu, ublažavamo ove vrućine i uživamo. Već je dobro poznato kako svake godine tijekom ljetnih vrućina i sparina građani brzinsko osvježenje traže u kupanju na bazenima, obližnjim rijekama ili jezerima. Idete li možda negdje na kupanje? Da, na banju i bazen. Idemo na banju, to je Slavonsko more, ja sam to rekla, zovem. Mnogi će ipak reći kako je grad na Bosutu najljepši upravo ljeti, što ne čudi jer prije svega gužve na cestama su manje, a ljetno predvečerje u Vinkovcima ima posebne čari. Tu su i raznovrsni koncerti i druženja na otvorenom ili na terasama gradskih kafića, gdje mnogi građani uz čašu dobre kapljice, osvježavajućih napitaka i gastronomske specijalitete uživaju u druženju s prijateljima. U Vinkovcima ima puno, znači, stvari do koje se može raditi. Može se uvijek doći tu, prošetati gradom, prošetati centrom, uvijek ima nešto za vidjeti, uvijek ima ljudi, može se sjesti na kavu, popiti kavu. Mi trenamo nogomet, ali idemo na nogomet, a idemo tu u park nekad.
pa ono, ne idemo toliko ovako kafiće jer to nije zabavno, ali odemo tu, malo šetamo si to. Kako vam se čini ideja napraviti neku zabavu ovako otvorenog tipa za sve? Pa mislim da bi to bilo baš lijepo. Mislim da bi stvarno puno ljudi i došlo i da bi onda se malo i grad probudio, iz okolnih mjesta ljudi bi došli, tako da mislim da bi to bilo jako dobra ideja. A upravo jedan takav dobar primjer kako si možemo i sami osmisliti zabavu je i naša sugrađanka Zora Rajković, koja je u vlastitom dvorištu odlučila na dolazećeg petka oživjeti dijelić prošlosti i organizirati pravi disco party. Ja sam uvijek za zabavu i samo zabavu, naročito ljeti, jer onda imam dvorište. A moje dvorište je jedno posebno dvorište koje na izgled čini se betonsko i nikakvo, ali kad ja njega sredim, to je nešto. Tako da sad imam jednu ideju koju nosim već duže u sebi, a sad je došlo do realizacije. Ja se nadam da će uspjeti. Znači, disko večer kod mene u dvorištu. A da bi sve bilo kao nekada na pravim disko partijima, po uzoru na groznicu subotnje večeri, obiteljsko dvorište planira i urediti u tom stilu. Pa prvo moram interijer srediti, dvorište, onako kako ja se sjećam da je to nekad bilo u našem omladinskom domu. Onda moram naći glazbu koju je nama Želimir puštao kao disc jockey, najbolji na svijetu. Mi smo uvijek Vinkovčani imali prvu, najnoviju glazbu koja je izlazila u to vrijeme. Sprema i jedno posebno iznenađenje. Htjela sam da bude iznenađenje, ali nema veze, mogu ga reći, zato što će ljude možda i to potakni da dođu. Znači, imat ću projektor sa nekim starim fotkama. Molila sam ljude da mi pošalju ko šta ima iz tog vremena. Vremena za koje kaže da ga se mnogi sjećaju s dozom sjete jer u sebi je nosilo neku romantičniju notu. Lijepo se sjetiti. Danas ljudi onako više samo nešto žure, ne druže se dovoljno, samo ne problemi, nema se novaca, sve je skupo i možemo tako u nedogled. Ali niko neće sjest pa reći ajmo se malo družiti, ajmo se malo smijati, ajmo plesati, ajmo se šaliti. Evo, a ja to pokušavam. I upravo zato svi su, ističe naša simpatična sugovornica, pozvani. Prijatelji, poznanici i prolaznici, samo navratite, dvorište stane tu ljudi, svega stane, plesat se može jedno pored drugog, a bit će i stiskavaca, valjda ćemo onda to malo imati više prostora. Jer tko zna, možda će baš ovakve ljetne zabave postati tradicija i potaknuti nekoga da već sljedećeg tjedna organizira nešto slično u vlastitom aranžmanu kako bi stvorili nezaboravne uspomene. Svako putovanje nosi sa sobom bezbroj uspomena, ali jedan od najljepših i najtrajnijih suvenira koji smo donedavno slali s putovanja bio je komad kartona, razglednica. Taj mali simpatični format s prepoznatljivim slikama i rukom ispisanim porukama bio je znak pažnje. Mali pozdrav od nekoga tko je daleko. Danas u doba pametnih telefona i instant komunikacije razglednice polako postaju stvar prošlosti, a s njima nestaje i jedan dio čarolije putovanja. Još prije samo 10 godina slanje razglednica bilo je neizostavan dio svakog godišnjeg odmora. Te male kartice, često ukrašene slikama najpoznatijih turističkih atrakcija, bile su način da s prijateljima i obitelji podijelimo dijelić našeg putovanja. Slanje razglednica bio je ritual koji je zahtijevao malo vremena i truda, ali je donosio toliko radosti. Kad ste zadnji put poslali razglednicu? Nikada. Nikada? Kad sam bio 17-18 godina. Pa prije jedno 2 mjeseca. Ja sam taj koji šaljem razglednicu i poštivam naše tradicije. Od kud ste poslali razglednicu i kome? Ovdje iz Vinkovaca do Vrbovca gdje mi je čerka profesorica i tamo radi i očekuje uvijek tu razglednicu. Prije 100 godina. Nema pojma. A jeste znali slati prije kad jesmo ste bili mlađi? Kad sam došao iz JNA, imao sam ovako štus razglednica, što mi je poslano, što sam ja slao. Joj, ne sjećam se, bilo je to davno, kad sam bio mali, kad sam bio dijete. Pa ima 1,5 mjeseca. Opa? Da. Od kud ste poslali i kome? Odavde sam poslao u Australiju. Poslao sam prije 14 dana baš ovako jednu ekstra razglednicu u inozemstvu.
u osnovnoj školi. Razglednice su kroz povijest prošle kroz mnoge transformacije. U početku su bile ručno bojene, svaka s posebnim šarmom i pažnjom posvećenom detaljima. Kasnije su se pojavile crno-bijele fotografije koje su donijele realistični prikaz mjesta. Razvojem tehnologije razglednice su postale šarene, pune života, prikazujući turističke atrakcije, kulturne događaje i svakodnevni život. Je li imate negdje doma štek tih razglednica koje čuvate? Ne čuvam ja to. Možda ovi mlađi, neko, supruga možda ili neko, ali ja ne. Ja se sjećam kad sam bio mlad, pa onda svojoj djevojci sam slao razglednice. Di god sam radio, sam radio po terenu u Marlesu i onda di god sam bio, onda sam ja slao razglednice. I to je nju obradovalo jako, uvijek. A danas je to... Razglednica jedna stigne u par godina i šta ja znam. Dolazak digitalne ere donio je velike promjene u svijetu komunikacija. Iako je broj poslanih fizičkih razglednica opao, digitalne razglednice su postale popularne. Na taj način, duh tradicionalne komunikacije ostao je živ, ali u modernom obliku. Međutim, iako su digitalne razglednice praktične, nedostaje im ona posebna toplina koju donosi rukom ispisana poruka na papiru. Što biste napisali u razglednici? Koji su bili onako jedne fraze? Bio sam zaljubljen. Možeš misliti fraze, volim te i tako dalje i tako bliže. Može li se mjeriti poruka na mobitelu ili preko društvenih mreža sa porukom koje se dobije na razglednici? Ne može. Moje mišljenje je da ne može. Jer ipak kad ne očekuješ i sa ostalom poštom kad dobiješ takvu jednu razglednicu, silno te obrade. A ovo je... Sve je umjetno meni na brzinu i tako. Drugačije je to nego kad si na mobitel i sve, ipak to je neki mali znak pažnje da neko misli na tebe i volio bi dobiti razglednicu, volio bi. Danas razglednice su postale raritet. Oni koji ih još uvijek šalju čine to iz nostalgije, navike ili jednostavne želje da unesu malo vedrine u dan svojih prijatelja. Nažalost, vijest o zatvaranju najstarije britanske tvrtke za proizvodnju razglednica samo je još jedan pokazatelj da ova tradicija polako izumire. Jesu li razglednice zaslužile otići u povijest? Ne, nisu. I ne daj Bože kad dobijete razglednicu, ako je neko umro ili nešto, i to je drago. I sam tekst i sve skupa što je gore, i to je u redu. Izumrlo je potpuno, a to je jedna jako lijepa stvar i mislim da bi trebalo češće slati razglednice. Ako ste među rijetkima koji još uvijek dobivaju razglednice, budite zahvalni i sretni. Cijenite te male komadiće papira, jer oni nose sa sobom puno više od slike. Nose uspomene, osjećaje i trenutke koje netko želio podijeliti isključivo i samo sa vama. Toliko u ovom izdanju dnevnika, podsjećamo još na vijesti dana. Online prijevare sve privlačnije. Napadači se koriste vrlo profinjenim iznova novim načinima i trikovima, lažnim obećanjima kako bi od vas izvukli novac ili vrijedne financijske informacije. Policijska upozorenja ne pomažu. U protekle 3 godine županjska gradska vlast naselju Šećerana udahnula je ponovno život i tamošnjim stanovnicima poručila da nisu zaboravljeni. U tijeku veliki projekti. Vinkovci su nekada bili pojam noćnog života, danas je slika subotnjih provoda potpuno drugačija. Mladi uživaju u trenucima ljeta na svoj način stvarajući svoje nezaboravne uspomene. A jedna Vinkovčanka odlučila je stvoriti nove uspomene ili bolje reći, podsjetiti na nekadašnje groznice subotnje večeri. Svako putovanje nosi sa sobom bezbroj uspomena, ali jedan od najljepših i najtrajnijih suvenira koji smo donedavno slali s putovanja bio je komad kartona s fotografijom nekog mjesta, razglednica. Danas u doba pametnih telefona i instant komunikacije, razglednice polako postaju stvar prošlosti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.